Hrvatska reprezentacija u suradnji sa OTP Leasingom je u gradskoj vijećnici Velike Gorice u nazočnosti izaslanika predsjednice Republike, premijera Plenkovića, te osobno predsjednika Paraolimpijskog odbora uručila sportska invalidska kolica mladom sportašu Dominiku Počekalu iz Nove Gorice. Dakle, čovjek, osoba s invaliditetom kojim stvarno treba pomoći da napreduje u svojoj sportskoj karijeri. Zahvaljujem i čestitam na ovoj akciji hrvatskoj reprezentaciji i njihovim članovima. To je vrlo vrijedna akcija, ne samo zbog toga u materijalnom dijelu da se pomogne osobama s invaliditetom, nego u razvoju svijesti prema osobama s invaliditetom i prema sportu osoba s invaliditetom. Posebno se zahvaljujem predsjednici Republike Hrvatske koja je uzela pod svoje ovu akciju i ona je pokrovitelj cijele akcije. Ono što smo mi vidjeli i uočili da na našem medijskom prostoru ne posvećuje se dovoljno pažnje sportašima sa invaliditetom. I od prvog dana kad smo krenuli, mi smo stavili u isti rang naše sportaše sa invaliditetom, naše reprezentativice sa invaliditetom u isti rang kao i sve ostale sportaše. Mi kao OTP Leasing svake godine pokušavamo prepoznati projekt kojim bismo pomogli, donirali dio nečega da pomognemo zajednici i onima kojima je ta pomoć potrebna. Ove godine kada smo čuli za ovu akciju 21 kolica, učinilo nam se da je to jedan baš dobar način u okviru naših mogućnosti, u okviru naših budžeta. Ja naprosto ne mogu vjerovati da je toliko teško naći donatora, da je toliko teško nekome izdvojiti 15-20 tisuća kuna da se kupe jedna sportska kolica. Evo, hvala svima, kolike su dobra. Zahvaljujem se na ovoj donaciji. Ova donacija će jako puno značiti za moj sportski rast. Evo, ja ću se nastaviti truditi, zahvaljujem se hrvatskoj reprezentaciji i donatoru. Zahvaljujem se svom treneru Ivan Čindiću koji se stvarno jako puno trudi oko mene. Zahvaljujem se i Darku Matiću koji mi je u ove tri godine bio stvarno velika podrška, svom klubu koji je isto tako bio jako velika podrška, koji smo podržavali u tome. Evo, ja ću se nastaviti truditi. Ja se nadam da evo ova upornost koju pokazuju mladi ljudi zbog kojih je ova cijela akcija i organizirana i tako je uspješna, da ovaj projekt daje poticaj tome, ali također njeguje na neki način i raznolikosti u društvu i pokazuje da svaki naš član ima svoj potencijal, a na nama je kroz ove projekte pomoći da se ti potencijali razviju. Zadnji puta kad su ta prva kolica dodijeljena početkom 10. mjeseca, vidimo da ta akcija traje i nadam se da će u ovom okviru sa dodjelom 21 kolicima biti čim prije završena, a ne sumnjam da će već gospodin Caput krenuti u suradnji sa Paraolimpijskim našim savezom u nove akcije, u akcije prilagođavanja naših paraolimpijaca i sportaša sa invaliditetom u svakodnevno uključivanje i svakodnevne aktivnosti. Akcija 21 kolica za sport ima za cilj u svakoj od naših županija osigurati po jedna kolica za bavljenje sportom po jednom mladom sportašu, a do sada su kolica uručena u 4 županije, odnosno 4 perspektivnih sportaša.